Dobrodošli u selo Grušću, selo udaljeno oko 50 km od Konjica, koje je nekada brojalo više od 700 stanovnika, dok danas u njemu živi svega 40 ljudi. Nekada su ovim krajevima odzvanjali dječji glasovi, radilo se i živjelo punim srcem. Nažalost, nebrigom onih koji su trebali, na čije se ime ovaj mešćid vodi, struja još uvijek nije priključena. A danas su ostali tišina, stare kuće i priče koje polako blijede. U ovom videu vodim vas kroz Grušću, selo bogate prošlosti, prelijepih pejzaža koji dalje čuva duh nekih davnih vremena. Evo pogledajte vodenice sa ovog kraja. Grušća je selo smješteno na području opštine Konjic. Od grada je udaljeno 50 km. Skriveno je među brdima, šumama i netaknutom prirodom Hercegovine. Selo koje se zove Grušća, opština Konjic, ali se nalazi blizu, mislim na planini Visočici. Skretanje za to selo je ovdje u Glavatićevu. Ovo ispod vam se nalazi dole rijeka Neretva gdje počinje rafting ovdje gore, ukoliko ste došli na rafting. A ja danas idem da snimam selo Grušću. Nekada je ovo selo bilo puno života, dok danas u njemu živi tek 40 mještana. Ipak, bez obzira na godine i odlazak stanovništva, Grušća i dalje čuva duh prošlih vremena, stare običaje i priče koje se prenose sa generacije na generaciju. Selo je smješteno među prelijepim planinskim predjelima, a okružuje ga prirodne ljepote po kojima je poznat kraj oko Konjica. Nedaleko od sela uzdiže se planina Prenj i Visočica, poznate po gustim šumama, čistim izvorima vode i netaknutoj prirodi. Upravo zahvaljujući takvom položaju, Grušća je oduvijek bila mjesto mira, čistog zraka i života u skladu sa prirodom. I evo nas u Hercegovini, u jednom prelijepom selu ispod platoa Visočice, tačnije se zove Grušća. I ovdje imam jednog prijatelja kojeg sam davno upoznao gore na planini i došao sam u njegovo selo da mi on pokaže ovaj kraj ovdje, gdje se ja tu tačno nalazim i sve malo bolje. Pa izvoli Prije svega dobrodošli u možda najveće selo po površini na ovom okolu, u ovoj našoj hercegovačkoj regiji, bar po onim pričama koje sam ja uspio čuti od prolaznika koji su tokom rata i bez rata prolazili ovim terenima. Nalazimo se na samom ulazu u selo Grušću, pored nekropole Stećaka, a ovaj Stećak ovdje je bio nekada počivalište ili odmaralište za putnike, kako iz samog sela, tako i za putnike, namjernike koje su pohodili ovo selo, dok nije bilo cesta i puteva moderni. Ovo iza mojih leđa, tamo je i ovoj kotlini, to je sve selo Grušća. Kao što rekoše da je to jedan ibret ili čudo od sela koje nisu vidjeli, znači 2 sata dobrog hoda treba da prijeđete preko njega. Nekada je selo Grušća brojalo preko 120 domaćina i preko 700 stanovnika. Danas, kao mnoga druga sela, je na izumiranju, izdahnuću. Znači, broji nekih 40 stanovnika
i nekih 15 domaćinstava koji su tu stalno zastupljeni. Gdje mi recite, koliko ste vi udaljeni sada od Konjica? Selo Grušća je glavnim putem ovim koji je prošao 70. godina prošlog vijeka je, znači, udaljeno je 50 km od centra Konjica, dok je ovim novim putem preko Rakitnice koji je napravljen udaljen 30 km, ali je taj put u lošem stanju tako da ljudi danas dan idu ovim starim putem, odnosno ovim boljim putem. To je ovaj put kojim sam ja sada trenutno Tako došao preko Glavatićeva. Da. Ovo je gore planina Visočica. Je li ima ova neka komunikacija iz ovog sela sa Visočicom, sa ovog dijela? Planina Visočica je naše nekadašnje, znači, izvor života. Na kraju krajeva, znači, Visočica je ovim ljudima ovdje značila život. Hercegovini je nekada značila mnogo toga. Ljudi u ovome kraju su uglavnom Hercegovci koji su nomadili nekada sa stokom preko ljeta ovdje, izlazili su i ovdje su boravili tokom ljetnih dana do kasne jeseni. Obilje voda, plodne zemlje ih je ostavljalo ovdje, pa su tako kao i u Grušći i okolnim selima uglavnom ljudi koji su nomadili ovdje sa stokom po Visočici i drugim planinama u okruženju. Znači, 90% plemena ovoga kraja, gornjeg, konjičkog, to su sve Hercegovci iz dubine Hercegovine, Mostara i dalje dole prema moru. Selo Grušća je staro vjerovatno koliko i sama država Bosna i Hercegovina ili Bosna. U njoj ima nekoliko nekropola, čak jedna od nekropola broji preko 100 stećaka. To su uglavnom sanduci koji datiraju vjerovatno 1000 godina, pa možda i više. Što se tiče samog života, po pričama u ovome selu je prekidan život pojavom kuge i drugih zaraznih bolesti koje su bili iskorijenili ljude na ovim terenima, tako da nemamo baš nekih daljnjih tamo 300 godina ili 500 nekih spomenika. Vjerovatno su ljudi ovdje svoje nastambine pravili od drveta i suhozida. Tako da nemamo nekih ostataka zidina, nekih starih ili bilo čega što bi upućivalo na to neki život od 300 do 500 godina. Uglavnom to su nišani koji su stari najmanje 150 godina, ali su i danas tako očuvani i tako oštrih ivica da se nameće pitanje kakva je tehnologija tada bila da se tako to uredi, znači, jer to danas ne bi lako uradio ni sa najpreciznijim mašinama. Kao što rekoh, ovdje su ljudi od pamtivijeka. Mijenjali su vjeru, ali način života nisu. A gdje mi recite kako je zimi ovdje bilo? Jel napada ovdje snijeg, jel kako? Obično su zime blage, poprilično, posebno posljednjih godina nema više tih nekih starih zima, što bi stari rekli, sa mnoštvom, ogromnim količinama snijega, sa velikim minusima. Slučajno se da padne snijeg preko pola metra, zna se desiti da čitava zima, haman bude kopna. Temperatura je uglavnom
što je u Sarajevu, bar u prosječno, znači zavisi ovdje od nadmorske visine, znači od najdonje kuće do najgornje u selu je znači razlika 600 metara. A koja je nadmorska visina sela općenito? Pa u prosjeku je nekih 550-600 metara. Pa da, to je otprilike znači, Sarajevo. Taman. Znači, kreće se od nekih 400 metara u najnižoj tačci do 1000, gdje se nalazi najgornja kuća u selu. To nema od Lelatičeva do sela Grušće pa dalje prema Visočici skoro da nema niti jedan saobraćajni znak ili putokaz koji vas navodio znači, na mjesto koje želite doći. Da, ja sam to primijetio dok sam planario na Visočici, snalazio da, sam posebno i zato što gore kamenje, livada, sve i tu bi po pravilu trebali da budu znakovi, a oni su negdje ispisali, možda prije 5-6 godina da je bio markiran taj dio, nije ni tad. I nema, ukoliko ne poznajete dobro Visočicu, slabo ćete se snaći. Evo i do ovog sela isto ja nisam imao, samo na jednom mjestu na drvetu neko napisao ručno, umjesto da se stave neki znakovi, putokazi da znaju ljudi gdje idu u kojem pravcu. Nešto osnovno, znači što bi danas trebalo biti u jednom civiliziranom društvu, to su ti neki putokazi, ali nažalost evo, možemo primijetiti ovdje kako su ljudi ručno pravili, znači te neke putokaze za ta neka naselja ovdje u samom selu Grušća. To je još jedan od dokaza koliko ovaj sistem vodi računa znači, o svojoj državi, o svom narodu, ovoj blagodati koju imamo, koju nažalost eto, ne možemo havjetno ni posjetiti ako nemamo nekoga tu da nas navodi, kao što i sam radim često puta kad neko treba da dođe ovdje. To se uglavnom svodi na ovo telefonski, znači budi na vezi i vozi. Da li u Grušći postoje zaseoci ili je sve kompletno selo? Pa što se tiče sela Grušće, sve čitava kotlina, pa i tamo do Rakice, sve znači Grušća, ali se opet imaju ti neki zaseoci, naselja ili mahale. Da. Ima ih nekih 10-ak. Znači, Prebilji, Bare, Selo, Bumca, Obilglava, Bijelice, Osoje, Ljehanje, Brda i Ljubuš. Da, znači to sam odmah zaključio. A koji je potok ovdje koji protiče kroz Grušće? Čitavu Grušću, od Jena, od ozgo, znači pa do sa ušćem u Raketicu protiče rječica koja se zove Rijeka. Da. Jel mi možete sada reći ovdje, ukoliko neko bi došao da planinari i da posjeti ovo selo, da ga uvežemo sa Visočicom i plato Visočice. Znači plato Visočice se nalazi iza ovog brda ovdje. Znači, a sa druge strane vam dođe Raketnica. E sada, kojim putem ovdje da ljudi znaju, jel postoji neka markacija da mogu da izađu gore na ovaj prelijepi vidikovac, na Grušće gore, kako se zove, Gruhačko polje koje se zove. Da, Visočica. Jel možete mi sada pokazati u kojem pravcu se nalazi ovdje put taj kuda je najbolje ljudima da izađu gore, da li može automobil ili se mora pješke ili kako to već? Što se tiče putne komunikacije prema planini Visočici koja je jako pitoma za planinare i znači, druge ljubitelje prirode, postoje nekolika putna pravca, znači ima preko Raketice ima znači putni pravac koji ide preko Prebilja i dalje na Visočicu. Imamo znači najpovoljniji pravac što se tiče kvaliteta puta, to je ovo
od Galatičeva do Grušče dalje prema Visočici. Imamo znači od Bjelimića ka Visočici. A imamo isto tako ovamo, znači iznad Dudala za Visočicu. Da, a ovdje iz ovog sela sad tačno, jel postoji komunikacija da se može izaći gore? Kao što rekao, znači to je ovaj put, znači Da, morate se vratiti. Grušča, pa Visočica, znači idemo Grušče i idemo gore dalje na Visočicu. Ok. Se ispred škole u Grušči, ispred spomen obilježja, šehidskog spomen obilježja poginulim borcima i jednoj civilnoj žrtvi u posljednjem ratu. Kao što vidite, ovo prelijepo zdanje su uglavnom napravili ljudi iz svojih sredstava, naravno uz pomoć grada Konjica. A ovo je škola, je li ovdje? Ovo, kao što vidite, ova zgrada je škola. Do kojeg razreda je bila škola ovdje? Nazad nekih 15 godina je ovdje bila škola do 4, pa poslije 5 razreda osnovne škole. Prije rata je nosila naziv osnovna škola 7. Baninske divizije, a poslije rata je dobila naziv osnovna škola Glavatičevo područno odjeljenje Grušča. Škola je izgrađena 1956. godine. Nekada su tu išle stotine učenika u 2 smjene. Nažalost, danas, kao i mnoge škole po selima, zatvorene. Pa gdje mi reci, je li ima ovdje odrona od kamenja, od ozgoj, ovo dešava se? Jako bitan podatak. Ljudi su za život naučili mnogo toga, pa i to kako i gdje treba kuću praviti. Ovdje već prijeti opasnost od kamena, od urušavanja prilikom razmnožnjavanja kamena. Zna se danas dan ili posebno kroz istoriju se dešavalo da izlete ogromne stijene, evo kao što već vidite tuda gore. Pa bilo je slučajeva gdje je ubio i čovjeka, gdje je ubio dijete. I onda su ljudi pravili kuće tamo gdje nije prijetila opasnost od kamena, a isto tako i od odrona, zemlje, od bujica, vode. Tako da... Ovdje sada stvarno je teško da se ljudi mogu snaći vezano ovim putem. Evo sada ja prvi put da kažem, evo ovdje ima jedan dio kuća po ovdje gore iznad. Kada se gleda sa Vidikovca od ozgo, ti vidiš sve to, ali ovdje je baš teško da se snađe, nema ni jednog putokaza, nema ništa. Nažalost, mislim, za te mahale, za ta mjesta, zaseoke, nažalost nemamo putokaze. Ako i ne naprave lokalni stanovnici, izgleda da grad neće, bar još za neku deceniju. Prilazimo seoskom glavnom mektebu. Prema popisu stanovništva iz 1971. godine u selu Grušča živjelo je 674 stanovnika. Prema popisu stanovništva iz 1981. godine u selu Grušča je živjelo 544 stanovnika. Prema popisu stanovništva iz 1991. godine u selu je živjelo 370 stanovnika. Prema popisu zadnjem iz 2013. godine u selu je živjelo 109 stanovnika. Ovo je mesdžid selo Grušča. Nažalost, nebrigom onih koji su trebali, na čije se ime ovaj mesdžid vodi, struja još uvijek nije priključena. Nemate struju, jel? Nemamo, nažalost. Evo je tu, ali nema... Bandera je tu, ali struje nema. To samo ima u Bosni. Nažalost, naravno. Ovo što vidite, sve je renovirano od strane dobrih ljudi
i jednim dijelom mesdžida Konjic od granta. Od granta iz gradskog budžeta. Da, znači izgrađena je sredinom 20. stoljeća, a obnovljen 2016. Pa jeste, ovo je vakuf Rahmetli Mumina Bubala, jednoga od lokalnih stanovnika i njegove hanume, koji nisu imali djece i odlučili su to uvakufiti nakon njihove smrti da to ostane trajno dobro ovoga džemata. Tu su ukupani i tu su ostavili također ovo njihovo zemljište na kojem je danas izgrađeno mezarje. Kao što vidite, još uvijek se radi na Pa dobro, vidi se da vi kao mještani radite ovdje, nije zapušteno, nije ništa. Tako je. Samo je velika sramota i za islamsku zajednicu i za ove sve, mogu su barem struju priključiti tu. Nažalost, kako je. Angažujemo se onoliko koliko možemo iz svojih sredstava, odvojimo ono da uradimo koliko možemo, također i da očistimo mezarje, da očistimo okolinu ovoga objekta. Abdestanu smo također renovirali nedavno, voda još nije puštena, pa nema neke potrebe pošto imamo tu Hajr Česmu blizu. Ovo smo skoro sve preuredili, prekrili, pokrili. Također, zahvaljujući dobrim ljudima, i ovo se održava, znači, na bazi dobročinjstva i humanosti. Mihrab je također ostao autentičan, kakav je izgrađen prije nekih, više od 50, skoro 60 godina, što je jako zanimljivo, petokraka za to vrijeme. Danas dan je tu i ostaće ako Bog da, bar dok sam ja ovdje ispred ovoga džemata, ne kao neko koji je simpatizer toga, daleko od toga, nego jednostavno nek ostane kao spomen na to neko vrijeme. Da. Gradnje ovoga mekteba. Tu su mafile ili kako to neko kaže balkon. Da, to je za ženski dio. Pa uglavnom tako se to smatralo, ili za djecu. Da. Ovaj dio je ovdje bio za mujezina. U to neko vrijeme. Mujezini su imali to neko posebno mjesto. Velika mi je čast što sam imao priliku. I odavde sam prvi put bio mujezin sa ovoga mjesta. Da mi recite sada, jel održava se ovdje džuma, bajram, nešto? Nažalost, ovaj mesdžid otvoren samo prilikom dženaza, da se tu klanja jedan od namaza, znači, i još za vrijeme bajrama. Nažalost, džume se ne održavaju već odavno. Ovdje zid sada bio, tu je bilo nešto ili je od vode? Ovaj zid je bio ograda i bio je na neki način i odbrambeni zid od vodenih bujica koje su znale naići prilikom velikih kišnih padavina. Ili otapanja snijega? Pa manje je otapanja snijega, nije nešto ne prouzrokuje veliku količinu vode. Koliko zna, mislim, jake kiše. Mislim, vidite, ovdje je bio metar zid debel, koji je probljen izgradnjom ovoga puta nedavno. Evo, pogledajte, vodenice sa ovog kraja baš su autentične sve, puštene su, ali ima ih sigurno ovdje dosta, kako mi je rekao Safet. Znači baš sve u njima ima ostalo. Bile su šindrom pokrivene.
I evo čak ima i točake. Ipak, ono po čemu je Grušća posebno poznata jesu stare vodenice koje se nalaze u selu i koje mnogi smatraju jedinstvenim u Bosni i Hercegovini. Nekada su upravo te vodenice bile srce sela i izvor života za mještane ovog kraja. U njima se mljelo žito, pravilo brašno, a ljudi su dolazili čak iz okolnih sela kako bi samljali svoje žito. Dok bi čekali red u vodenici, ljudi su razgovarali, prenosili vijesti i družili se. Zvuk vode i kamenih točkova bio je svakodnevni dio života u Grušći. Danas, iako mnoge vodenice više nisu u funkciji kao nekada, one predstavljaju pravo bogatstvo sela i podsjetnik na vrijeme kada je život bio mnogo jednostavniji. Život u ovom planinskom kraju nikada nije bio lagan. Zime su znale biti duge i teške, putevi loši, a do grada se nekada putovalo satima. Ipak, ljudi su ostali na svojim ognjištima i borili se da sačuvaju ono što su naslijedili od svojih predaka. Upravo zbog toga, stanovnici Grušće bili su poznati kao vrijedni, izdržljivi i pošteni ljudi. Kao i mnoga druga sela širom Bosne i Hercegovine, i Grušća je kroz godine doživjela veliko useljavanje stanovništva. Mladi su odlazili u gradove i inostranstvo, tražeći posao i bolji život. Kuće su ostajale prazne, a broj stanovnika se smanjivao iz godine u godinu. Danas selo ima mnogo manje stanovnika nego nekada, ali oni koji su ostali i dalje čuvaju svoje običaje, uspomene i ljubav prema rodnom kraju. Ako vam se svidio ovaj video, zapratite moj kanal Amel Beširević Bih, lajkajte, komentarišite te podijelite video, a zajedno nastavljamo obilaziti najljepša sela i skrivene krajeve Bosne i Hercegovine.